pozdrav, dobro jutro ili dobar dan svima. Evo, dobrodošli još jedan novi video na mojem YouTube kanalu Agro Miroslav. Evo, započeli smo danas malo ranije, danas je 28.7. 7 sati i krenuli smo u pripremu za sjetvu zelene gnojbe. Pošto smo jučer išli sa gruberom, prošli, pa sad smo odlučili malo poravnati to sa prezom i nakon toga ćemo posijati kombinaciju raole. Normativi za sjetvu su nekih 20 kg na hektar, pošto mi ove godine nećemo sijati sa sijačicom, nego ćemo sa rastepačem za mineralno gnjojivo, umjetno gnjojivo, tako da budemo s njim brže, pošto imamo vikona sa rukom, nemamo tanjure, oni ravnomjerno baca i tako da ćemo to završiti. Pošto su rekli kišu, pa iako bi zelena gnjojiva baš doslovno se trebala posijati pred kišu, tako da malo ranije smo ustali da to riješimo, da pripremimo, da možemo posijati, a i dok nisu ove vrućine i dok nije tako jako vruće i da to riješimo. Tako da sad to idemo pripremiti dok je još vrijeme, dok i koliko toliko vlage, hvala Bogu, ima, jer sad kada kiša padne i ona kroz 2-3 dana će niknuti. Ovo sjeme kombinacije što ćemo sijati raolu i oljanu repicu, to je ovoga prva reprodukcija, to uzimam sada drugu godinu čovjeka koji se s tim bavi. Tako da ovoga, za tu zemnu gnojbu ćete vi tek vidjeti neki pomak nakon druge ili treće godine, a svime time rabljiva zemlju i koliko toliko dobiva hranjiva, jer nije isto kada stavite umjetno gnojivo i kada u zemlju unesete neki 10 do 20 tona ili koliko već ima zelene mase, tako da je to razlika nebo i zemlja, i jer sve više i više ćemo se morati bazirati na tu zelenu gnjojbu i na tu legiminozu, i tako da na kraju krajeva i država to potiče sa poticajima, tako da jer jednostavno stajskog gnojiva nitko nema. Koga ima, čuva ga ko zlato, tako da smo svi na tim umjetnim gnojivima i godinama normalno da se zemlja je kisela osmo toliko umjetnog gnojiva, a na neki način sa tom zelenom gnojivom opet koliko toliko pospješujemo i tlo i dodajemo hranjiva neka i tako da ja svake godine se trudim da povećam čim više pod zelenom gnjojivom. Jedino što moram uzeti si onaj malo ono sijačicu ili onaj mali rastipač za sitno sjeme, mislim da stane neki 20 kg unutra u njega, i na struju mali elektromotor što sije to, tako da jedino se to još moramo kupiti. To je sijačica mala za zelenu gnjojbu i za to sitno sjeme, ili ko ima sijačicu za žito pa ima ove zupčanike za sitno sjeme, može i on, ali velim, najbolji način je dobar stari način u kantu i s rukom, ali brže, i pošto su te vrućine, da baš nismo pod tim vrućinama, tako da to završimo čim prije, i onda ćemo dalje vidjeti kako vrijeme bude, kako će biti nicanje i vidjet ćemo, možda ćemo ostaviti to da i prezimi, ali vjerojatno ne. Vjerojatno ćemo to zaorati, ali vidjet ćemo kako bude. Tako da ili je najbolje ju pokositi, ostaviti jedan dan, ili izmalčirati, sarobirati, ili pošto struka nalaže da bi je trebalo, znači sarobirati, izmalčirati, svejedno, ostaviti sat, dva ili jedan dan malo da stoji i onda je ovoga zaorati, ali veli, svatki ima neki svoj način kako radi, tako da vidjet ću ovoga, jer ona kada odcvate, onda bi se trebala ovoga zaorati ili prije cvata, tako da jednostavno ćemo vidjeti kako sve to bude.
prvenstveno kako bude vrijeme i tako da jedne godine smo imali kelju, jako dobra je bila, pa nakon kelje smo imali miks, to smo baš uzeli. Sad više ne znam od kojeg proizvođača je bilo, znači bila je gorušica, semp, raola, uljna rotkva, uljana repica i tako neki miks je bio i nju sam ostavio preko zime, međutim u jesen što mi se dogodilo, u jesen jednostavno uljana repica, ono kako su došli brazili, nije preživjela, ali zato uljna rotkva, raola, mislim da je bila i sudanska trava. Uglavnom miks je bio, oni su sve preživjeli, tako da ovoga gledam puno malo po tim YouTube-u i sve tome i Njemci sada su ostavili, znači oni posiju, samo ne znam točno koje se kulturi radi i onda je ostavi i onda je na proljeće ovoga da ima suhu tvar u zemljište sada. Svatko ima velim neki svoj način, neku svoju kombinaciju, ja za sada ću se držati da ovo u jesen čim se stvori uvjeti za oram, a prvenstveno prvo mora ovoga izrasti, pa vidjet ćemo kako bude sve nicanje, kako sve to bude. I to bi bilo to, ja se bacam na pripremu i onda na sjetvu, a mi, narode moji, vidimo se u nekom novom videu, u nekoj novoj priči i vidimo se u nastavku sa sjetve zelene gnojbe. A do onda, svako dobro i veliki pozdrav.
evo, namjestili smo EHR na 6, između 6 i 7, tako ćemo ovo. Stavimo traktor u radne brzine i ćemo vjerovatno treća, pa ili treća ili četvrta, vidjet ćemo. Prebacimo smjer naprijed. To prvi, ajde u drugi pover i lagano krećemo u nove pobjede. Evo, možete vidjeti kako to ide. Thank you.
Evo narode moj, krenuli smo sjetvu zelene gnojbe, sijemo sa zetarom 25.11 i sa rasipačem umjetnog gnojeva Vikon 400 kg, normativ za sjetvu uljane repice 20 kg na hektar. E sada, da li ću to uspjeti s njim posijati ili ne, probat ću pa ću vidjeti za iduću godinu da nabavim onaj za bacanje malog sitnog sjemenja, vidjet ćemo kako bude. Sijemo znači kombinaciju mješavine raole i uljane repice. Za sada ide ok. Priprema je bila sa gruberom, prvi prohod, i drugi prohod sam sa frezom poravnal. I tako da sada idemo tu u sjetu, pošto se sutra najavili kišu, pa inače se ta uljana, zelena gnojba zapravo, ne uljana repica, se sije dan kada ćete znati da će pasti kiša. Za sada govore da će biti kiša 100%, pa vidjet ćemo kako bude, bude. Uglavnom, ja se bacam na sjetvu, a mi se vidimo u nastavku videa, a do onda svako dobro i veliki pozdrav.